Imati pametni dom. Šta to zapravo znači? Dođete na posao i ne možete se sjetiti jesu li zaključana ulazna vrata vašeg doma. Klima u dnevnom boravku je ostala upaljena i bespotrebno troši struju dok sjedite u uredu. Imamo pametno rješenje za vas. Uslugu Moj pametni dom, koja život čini jednostavnijim, ugodnijim i sigurnijim. Povežite kućanske uređaje sa centralnim uređajem i upravljajte svjetlima, kućanskim aparatima, bravom sa bilo kojeg mjesta, čak iz drugog kraja zemlje uz pomoć svog pametnog telefona, tableta ili računara. Pametno, zar ne? Moj pametni dom na daljinu omogućuje da upalite grijanje na putu ka vikendici kako bi vas dočekao zagrijan prostor. Usluga Moj pametni dom čini vašu svakodnevnicu jednostavnijom, a jednostavnim smo učinili i početak za vas. Uz starter kit paket PH Telekoma instalirajte ovaj praktični sistem i uživajte u njegovim prednostima.